nakon 20 godina u kojima su građani Zagreba birali za gradonačelnika pokojnog Milana Bandića, očito su odlučili pokrenuti ploču i birati drugu opciju. Vidjet ćemo. Dakle, Hrvatska demokratska zajednica već 30 godina na svim razinama vlasti vodi hrvatski narod voljom hrvatskog naroda i tako će biti i od večeras. Ali to biste veliki grad, kako to komentirate? Pa ako smatrate da je Osijek mali grad u kojem HDZ nikad nije bio na vlasti, vaša teza ne stoji. Dobro, možete li gledati Zagrebi? Molim. Možete li gledati Zagrebi? Ja vam govorim o Hrvatskoj. Ja vam govorim o tome da je ovo pobjeda koja je na razini najvećih pobjeda Hrvatske demokratske zajednice na lokalnim izborima. Da je između ostalog pobjedio kandidat koji je slao poruke koje su potpuno neprimjerene 21. stoljeću. Da je to kojim slučajem bio kandidat Hrvatske demokratske zajednice, nije mi teško zamisliti što bi se dogodilo, uključujući i od strane medijskih kritika koje bi bile opravdane. Međutim, ono što je, opet kažem, najvažnije u ovom trenutku, pobjedili smo po prvi puta u Osijeku. Imaćemo najmanje jednak broj županija, ako ne i više nego prije 4 godine. Imaćemo rezultate u gradovima i općinama na razini prije 4 godine, vidjet ćemo možda čak i nešto više. Dakle, nakon 30 godina, kad je Hrvatska demokratska zajednica prvi put dobila većinsku podršku hrvatskog naroda, to se događa i večeras. Imat ćemo rezultate kao i prije 4 godine. Vodimo svuda tamo gdje smo očekivali, čak u nekim županijama gdje su rezultati anketa pokazivali drugačije. A dobro, očekivali ste da ćete zadržati? Molim? Očekivali ste da ćete zadržati? Napravit ćemo analizu Splita nakon što je Vlada uložila toliko u Split, nakon što je Split doživio jedan procvat pod vodstvom Hrvatske demokratske zajednice, i nakon što su birači glasovali na način da nisu kaznili čak ni antisemitske izjave koje su dolazile od strane protukandidata.